srijedom u našoj emisiji upoznajemo općine, gradove i županije diljem Hrvatske. Danas ćemo upoznati malo bolje život u Zagrebačkoj i Brodsko-posavskoj županiji. Pa zato jutros u studiju pozdravljamo župana Zagrebačke županije, gospodina Stjepana Kožića. Dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav vama i gledateljima. S nama je i župan Brodsko-posavske županije, gospodin Danijel Marušić. Dobro nam došli. Dobro jutro iz Brodsko-posavske županije. E pa kako danas cijeli dan, a i zadnjih 7 mjeseci ponavljam uglavnom ista pitanja. Na početku svih razgovora tako ćemo početi i s pitanjima za vas obojicu. Kakva je trenutačno situacija s koronom u Brodsko-posavskoj i Zagrebačkoj županiji, gospodine Marušić? Pa evo, borimo se kao i cijela Hrvatska, kao i cijeli svijet. Pod kontrolom je situacija, makar imamo oboljelih. Evo, naše bolnice, zdravstveni radnici, cijeli sustav funkcionira, rade, međutim ono što je najbitnije je da imamo tu svijest da stanovnici budu u stvari naši najbitniji vojnici, da se čuvamo svi zajedno i vjerujem da ćemo prebroditi. Dvije bolnice u Brodsko-posavskoj županiji, ona u Novoj Gradiški i Slavonskom Brodu? Tako, dvije bolnice, dva doma zdravlja, hitna medicina, znači svi su uključeni tu, naravno liječnici koji su u privatnim praksama, tako da ovaj cijeli sustav, kažem, sve na neki način alarmiramo, svi se borimo i kažem zajedništvom vjerujem da ćemo pobijediti. Znate li već broj novo oboljelih? Pa jučer je bilo 71, sada još nisu stigli podaci za ovo jutro. Da. Isto pitanje, u vašoj županiji nema bolnice, ali tako? Nema, mi smo gotovo jedina županija u Hrvatskoj koja nema svoje. Ako ne i jedina? Ako ne jedina, jesmo jedina, svoje opće bolnice, ali imamo drugih ustanova, institucija. Prije svega moram reći da u Zagrebačkoj županiji nije bilo posebnih žarišta, tako da broj novozaraženih koji su bili su diljem cijele županije. Početak bio je dobar, zadnje vrijeme se to malo dizalo broj oboljelih. Evo, prošli dan i jučer imali smo 62, što mi se čini da je značajni, iako to nije najveći broj, imali smo i više. Do sad imamo negdje 2500 novooboljelih, ukupni broj oboljelih, negdje 750 izliječeni, tako da još aktivnih imamo gotovo 1600, što znači da je to potencijal koji moramo skrbiti, koji moramo brinuti. Čini mi se da ipak ljudi slušaju preporuke stožera i da na takav način nismo bili u većim problemima, ali to ne znači da ne moramo biti ozbiljni, odgovorni i sve preporuke centralnog državnog stožera, ali i stožera županijskog treba poštivati i na takav način čini mi se da ćemo onda funkcionirati dalje normalno. E sad, što se života prije i poslije korone tiče, da malo bolje upoznamo kako se živi u Zagrebačkoj i Brodsko-posavskoj županiji. Zagrebačka županija ima taj jedan specifičan oblik, zapravo zapad, jug i istok grada Zagreba. Zove se često i prsten Zagrebačke. Koji to nije. Koliko je to? Koji to nije. Koji to nije, da, do kraja. Koliko to gradova, koliko općina, koliko ljudi? Nije skroz, ali skoro. Još malo prema Krapinsko-Zagorskoj je otvoreno, ali nadam se da pa to i to možemo obuhvatiti. Pa to je ono da se može namjestiti veličinu. Da. Koliko gradova, koliko Evo, općina? Imamo 9 gradova i 25 općina, ukupno 34 jedinice lokalne samouprave, 317.000 stanovnika po zadnjem popisu, znači jedna od većih županija u Republici Hrvatskoj, ali ono što mi se čini da je izuzetno bitno, jedna od gospodarski vodećih županija u Republici Hrvatskoj, da smo u početku ili prije 20 godina bili prepoznati kao predgrađe grada Zagreba, danas to više nije tako. Vodeća gospodarski inovativna regija koja ima na svom području niz firmi koje proizvode i za svjetsko tržište, tako da evo u Zagrebačkoj županiji proizvodi se najbrži automobil na svijetu, automobili Rimac, imamo proizvodnju Kenik metala koji proizvodi za Mercedes, a nadam se da ćemo uskoro imati proizvodnju za Airbus i Boeing. Tako da možemo reći da smo u tom tehnološkom smislu u proizvodnji na visokoj razini. Ta proizvodnja razvija se uglavnom kroz naše poduzetničke zone kojih je 31, koje 20 godina stalno razvijamo zajedno sa svojim općinama i gradovima. I mislim da je to motor, potencijal gospodarskog razvoja. Prije svega okružujemo Zagreb, jesmo u tom smislu u mnogim stvarima kvalitetni i bolji. Prije svega su određene davanja, porezi, komunalna infrastruktura i sve ipak jeftinije
jeftinije nego je to u gradu Zagrebu, a okruženje je takvo da imate i sveučilišne centre i bolnice i kulturu, sve je to vrlo blizu na dohvat ruke, tako da veliki broj investitora lako dolaze ili rekao bih dolaze u našu županiju prije svega, zato jer mislim da smo stvorili dobru infrastrukturu, a bez podloge i razvoja gospodarstva mislim da nema razvoja ni drugih tercijalnih djelatnosti. Dok nam govorite, gledamo i ovaj promotivni video film koji je napravila vaša turistička zajednica. Sjedište županije je u gradu Zagrebu. Tako je. Tako je odlučeno. I to smo posebna županija, jedina županija Republike Hrvatske koja nema sjedište na svom prostoru, na području same županije. Gledajte, ima tu niz razloga, ali mislim da nije sad ovo vrijeme da bi posebno govorili, a to je da mi nemamo jedan centralni grad ko što imaju gotovo sve županije i tamo je onda sjedište županije. Mi imamo 9 gradova od tih 3-4 koji su značajni. Imamo 6. grad po broju stanovnika u državi Hrvatskoj, to je Velika Gorica, pa Samobor, pa Zaprešić. Pa to su gradovi koji na neki način su, kad bi se teritorijalno reklo di će biti sjedište, sigurno željeli da to bude tamo i mislim da je ovo... Možda jednoga dana u Gorici. Spomenuli ste 6. grad po veličini u Hrvatskoj, Velika Gorica. Nekada je to bio Slavonski Brod koji je sjedište Brodsko-posavske županije, ali evo sad je Brod po veličini 7. i 2 su grada. Koje su općine, koliko stanovnika živi u Brodsko-posavske? Mi smo jedna prelijepa slavonska županija. Imamo 2 grada, Slavonski Brod i Novu Gradišku, imamo 26 općina, oko 155 tisuća stanovnika, u Brodu samom oko 55 tisuća. Inače smo jako dobro prometno povezani i autocestom i željeznicom, rijeka Sava je plovna, imamo čak jednu veliku luku u samom Slavonskom Brodu. Inače sjeverni dio županije su vinorodna područja, Zlatna, Žitna polja su odmah dolje ispod i rijeka Sava na jugu, koja je u stvari granica sa Bosnom i Hercegovinom i koja je na neki način u srcima svih naših stanovnika. Ja bih ovom prigodom i pozvao sve u našu županiju da vide ljepote Slavonije, jer kažem, jednostavno kad dođete u tu županiju morate se zaljubiti. Sad kad vi to opisujete zvuči idealno za žive, dakle vinogradi, Zlatna polja, rijeka, sve tu, međutim nažalost iseljavanja ima. Pa da, iseljavanje ima, naravno da je sve ostavilo traga od ratnih razaranja koje smo, nažalost, nismo bili pošteđeni. Evo, nažalost, u gradu Slavonskom Brodu je cijeli razred djece poginuo, no onda su dolazile razne krize, ali kako sam rekao, naši gospodarski subjekti rade. Najpoznatiji je Đuro Đaković, to su svi čuli, naravno da imamo i drvnu industriju oko Orijovca i tako dalje, poljoprivredu. I borimo se sa svim onim nedaćama koje u današnje vrijeme pate hrvatskog čovjeka. Da, nekada veliki giganti i drvna industrija, Đure Đaković, danas tek sjena onoga što su nekada prije bili, ali primjerice gospodarska zona u Novoj Gradiški je zaživjela, bila proteklih 10 godina i u koju investitori vrlo rado dođu. Je, pa evo, to je jedan svijetli primjer, ja bih rekao, gospodarskih zona u Hrvatskoj, ne samo u našoj županiji. Evo, tko god prolazi pored Nove Gradiške, vidi sa lijeve strane da niču poduzeća, od klima opreme do svih drugih, znači doista ima razvoj te industrije. Ono što je zanimljivo, što mi baziramo i na toj gospodarskoj, znači razvoju, ali i na turizmu, jer ima jedan zanimljiv podatak, i dobro smo jako prometno povezani, naime, 40 milijuna stanovnika prođe godišnje prije ove krize kroz Brodsko-posavsku županiju. To je nevjerojatan podatak, ali samo pokazuje koliko stvari fluktuacija ljudi kroz našu županiju. Gospodine Kožić, spomenuli ste taj tehnološki razvoj, pogotovo u zapadnom dijelu vaše županije. I Zračna luka je dijelom upravo Zagrebačke županije. Da, ja mislim da mnogi koji dolaze u Zagreb misle da kad dolaze da je to grad Zagreb, Zračna luka Franjo Tuđman je praktički, stvarno na području Zagrebačke županije. Tako da i to je jedna prepoznatljivost Zagrebačke županije, ali ona i donosi niz prednosti koje možemo koristiti, koje koristimo, jer mi, jasno da smo dosta vezani sa gradom Zagrebom u nekim djelatnostima, posebno u razvoju turizma, je taj turizam u gradu se dosta razvija, veliki dio onih koji dolaze u grad Zagreb, jasno da svraćaju naša središta koje su Samobor, ali i drugi gradovi koji imaju razvijenu turističku sezonu, tako
turističke sadržaje, tako da mi niz godina i ulažemo kroz sam proračun u razvoj turizma, tako je to zdravstveni turizam, to je nešto što praktički nema osim Ivanić grada u našem Naftalanu, jedino Azerbajdžan ima liječenje psorijaze i drugih takvih bolesti, time evo, smo već puno godina ulagali u razvoj Naftalana. Sada smo u situaciji da smo pri završetku proširenja tog prostora. Uložili smo 65 milijuna kuna. To je jedan krasno proširenje bolnice. Čini mi se da smo time onda osigurali i dolazak puno više ljudi, a razvoj turizma, posebno zdravstveno na našem području. Ali to nije samo zdravstveni turizam, to je prije svega netaknuta priroda. Dosta ima onih tradicijskih stvari koje imamo, tako da imamo evo samoborski pašnik, pa imamo, ne znam, kad su jeli naši stari, pa je štruklijada, pa je bučijada, pa je niz drugih takvih manifestacija koje privlače ljude i mislim da time i gospodarski pridonosimo razvoju Zagrebačke županije. Što se tiče turizma u Brodsko-posavskoj županiji, vidjeli smo i vaš promotivni video materijal koji izgleda fantastično. Jahanje, vinogradi, pa čak i neka moderna tehnologija. Kako stojite kad je turizam? Moram odmah reći da je taj film dobio i prestižnu nagradu Europske federacije turističkih novinara. A inače, Brodsko-posavska županija je poznata po brojnim imenima od Dragutina Tadijanovića, Ivana Brlić Mažuranić, Galerija Ružić, Ivan Meštrović u Vrpolju. Znači, to su sve ljudi koji su živjeli u Brodsko-posavskoj županiji. Rekao sam da imamo dosta seoskog turizma. Evo, recimo, Stara Kapela je jedno staro selo koje u stvari je na određen način otvoreni hotel, jel? Onda Ranč Ramarin, pa Kuća Dide Tunje, sve su to objekti gdje se pokazuje naša gastronomija, naša stara tradicija i prelijepo je. To su samo neki koje sam naravno nabrojao. Znači, taj seoski turizam, vinoteke, dobra vina imamo, bijela, crna, tako da doista lijepo, uz našu naravno kulinarske specijalitete, pogotovo sad će doći i svinjokolje slavonske, tako da čvarci, kobasice, kuline, to je sve naša tradicija. I onda čovjek proba, odnosno kuša jedno vino, drugo vino i bolje da ne vozi nego prespava. Što naravno se tiče smještenih kapaciteta, kako, imamo, kako je stanje? Imamo naravno lijepe hotele u samom gradu Slavonskom Brodu, imamo u Novoj Gradiški, ali kako sam rekao, puno ima seoskih destinacija gdje se može i prespavati. Obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Što je sa kapitalnim investicijama i kapitalnim projektima na području županije? Pa evo, moram reći da smo mi kao županija već investirali puno od samog školstva. Evo, mi ćemo sada imati sve škole energetski obnovljene. Velika ulaganja su u bolnicu. Spomenuli smo već bolnicu u Slavonskom Brodu. To je jedna od najvećih općih bolnica u Republici Hrvatskoj. Samo ulaganje u tu bolnicu su oko 120 milijuna kuna, a u Novoj Gradiški je oko 80 milijuna kuna. Naravno da nam je velika briga da ostane i opstane Đuro Đaković. Ta velika luka u Slavonskom Brodu je vrlo zanimljiva, to je ujedno i poslovna zona. Spomenuli smo zonu u Novoj Gradiške, tako da evo, pokušavamo upravo sa tim europskim fondovima, naravno zajedno i sa onom komponentom koja nudi Vlada Republike Hrvatske, pokušavamo jednostavno oživjeti gospodarstvo tako da ljudi ostaju, da se ne iseljavaju. Da, izgradnja te luke se malo odužila, traje to već nekih 10 godina, izgradnja luke u Slavonskom Brodu. Da, ali investicije su tu oko kuna i to je doista jedan pozitivan primjer. Ta luka je u stvari treba biti na neki način povezano u budućnosti sa kanalom Sava-Dunav koji također počinje, ja bih tako rekao, u našoj županiji i nadam se da će jednog dana on biti izgrađen. On bi trebao biti i meliorativni, a naravno i prometni. Isto pitanje za vas, kapitalne investicije. Da, ja bih rekao da imamo izuzetno puno kapitalnih investicija. Prije svega, kroz to kažemo da je i županija postala poduzetnik jer otvaranje takvih investicija zapošljava ljude preko evo, onih koji su dobili poslove. Prije svega, mi smo županije koje preko 20 godina ulaže značajne sredstva iz proračuna u kapitalnu izgradnju u školstvu, tako da su do sad izgradili preko 60 škola, što novi, što športskih dvorana, ali i rekonstrukcije i dogradnje.
Proračunom za ovu iduću godinu osigurali smo 140 miliona kuna za te kapitalne investicije. Od toga čak 80 miliona su kreditna sredstva, 60 vlastiti proračun. Time ćemo izgraditi ili dograditi 13 takvih objekata. A to znači da ćemo evo, kroz 2-3 godine moći imati nova radna mjesta, posebno u građevinskom sektoru. Ali ono što također želim reći da smo značajno ulagali i ulažemo i dalje u energetsku obnovu. Trenutno imamo u obnovi 4 osnovne ili srednje škole, vrijednost investicije negdje 63 miliona kuna, od čega je evo, 27 dobiveno iz europskih fondova, 35 miliona kuna osigurano iz vlastitog proračuna. Ono što je također bitno da ulažemo i obnovu domova zdravlja koje smo obnovili, njih 3 projekti pripremljeni i čekaju prijavu još sljedeća 3. A ono što me posebno veseli da smo županija koja ima najveću investiciju za budućnost srednjeg strukovnog obrazovanja, to je regionalni centar kompetentnosti, to su 3 srednje škole, nositelj projekta Srednja škola Velika Gorica. Partneri su Srednja škola Samobor i Srednja škola Dugo Selo. Time ćemo, ili već smo ugovorima osigurali 50 miliona kuna bespovratnih socijalnog fonda, 30 iz Europskog fonda za ruralni razvoj i 20 je osigurala Zagrebačka županija. Mi vam želimo da bude još puno tih milijuna kuna kojima ćete moći raspolagati i da se obnavlja grad i da se lijepo živi u obje županije. Na ovom mjestu ćemo vam zahvaliti. Hvala vam lijepo na dolasku emisiju. Hvala vam. Hvala.